U današnjoj emisiji ćemo, moji dragi gledatelji, govoriti o jednoj najgorih bolesti modernog čovjeka, a to se naziva visoki krvni tlak. Govorit ću vam koji je daleko najvažniji vitamin koji vama treba da na potpuno prirodan i siguran način kontrolirate visoki krvni tlak. Govorit ćemo zašto je visoki krvni tlak jako opasna bolest, specijalno za osobe preko 50 godina života. Govorit ćemo kako moderna medicina liječi visoki krvni tlak, ovo je pod navodnicima, i kakav je utjecaj ovih kemijskih lijekova koje vi svakodnevno konzumirate, koji su uzroci, koji su simptomi, koji su vitamini, koji vrste vitamina u kojim formama trebate uzimati, sve ćemo u današnjoj emisiji govoriti. Visoki krvni tlak poznat je kao hipertenzija i često se naziva tihim ubojicom, a to je stanje u kojemu krv stalno vrši povećan pritisak na zidove arterije. Možete godinama osjećati se da ste zdravi, a da se zapravo u vašem tijelu odvija šteta koja polako uništava krvne žile, srce, bubrege pa čak i mozak. Žene nakon 50. godine života, ovo je posebno važno. Tijekom menopauze nestaje zaštitni učinak estrogena, a to je hormon koji inače štiti krvne žile. Uz to često se nakupljaju dodatni faktori rizika poput pretilosti, manjka kretanja, stresne i promjene u prehrani. A ono što vidite kako morate znati, a da ovo dobro zapamtite, moji dragi gledatelji, zadnje studije pokazuju da je broj 1 uzrok smrti u Europi, tako i u svim razvijenim zemljama svijeta, biti će srčani udar. A korak prije srčanog udara su vam najčešće visoki krvni tlak koji možete imati 10-20 godina, može čak i više, i jako puno unošenje kemijskih sintetskih lijekova dugog niza godina. Dakle, visoki krvni tlak vas ne ubija brzo, on vas ubija polako i tiho, i ako vi ne shvaćate što je zdrav način života i prirodni lijekovi, onda danas znamo 50% žena, a to skoro toliko i muškaraca, umire samo posljedica bolesti srca i krvnih žila. To je broj 1 ubojica u svijetu, broj 1 ubojica u Europi. Dakle, od svih bolesti, 50% bolesti ljudi koji danas umiru, bit će bolesti srca i krvnih žila, a sve kreće se sa visokim krvnim tlakom. Koji su glavni uzroci visokog krvnog tlaka? Visoki krvni tlak rijetko nastaje bez razloga, a najčešći uzroci su prehrana bogata solju i prerađenom hranom. Soli, konzervansi, aditivi povećavaju pritisak u krvnim žilama, te nedostatak tjelesne aktivnosti, jer sjedilački način života uzrokuje gubitak elastičnosti arterije i smanjenje funkcije srca. Te debljina i višak masnog tkiva, jer masno tkivo proizvodi tvari koje potiču upalu i povećavaju krvni tlak. Jeste shvatili? Nekretanje, specijalna osoba nakon 50 godina, to znači nevježbanje, onda dobijete prekomjernu tjelesnu težinu sa puno masnih naslaga i onda imate jako lošu prehranu svaki dan. Mi danas znamo da praktično 90% današnje moderne prehrane je prerađena industrijska hrana. Što je prerađena industrijska hrana? To znači da ona hrana koja u njima ima tisuće kemikalija, koje mi danas najčešće kupujemo u dućanima svaki dan, jako uništava naše srce i krvne žile. To je apsolutno sigurno, sve studije pokazuju da loša hrana sigurno katastrofa utječe na generalno zdravlje, na srce i krvne žile. I kada povrh svega toga, naravno sve to pogrešno liječite, debljina, pretilost, kemijski lijekovi, loša prehrana, onda smo tu gdje jesmo. Ono što možemo reći, kako moderna medicina liječi visoki krvni tlak? Kada osoba ima visoki krvni tlak, liječnici često prepisuju kemijske lijekove. A glavne skupine lijekova su diuretici koji potiču izlučivanje soli i vode iz tijela, te beta blokatori koji smanjuju rad srca i tlaku arterija. Ima nešto što se naziva ACE inhibitori koji šire krvne žile i smanjuju pritisak. I četvrti kemijski lijek koji ćete dobivati su blokatori kalcijevih kanala koji otpuštaju stijenke arterija. Iako ovi lijekovi mogu sniziti krvni tlak, oni ne uklanjaju uzrok bolesti, oni ga samo kontroliraju, često cijeli život. Mnogi ljudi uzimaju tablete desetljećima misleći da su sigurni, a zanemaruju prehranu i prirodne lijekove kao regulaciju krvnog tlaka. Ajde, ovo ću pokušati ponoviti još jednom, moji dragi gledatelji. Daleko najveći broj vas potpunosti zanemaruje zdrav način života, prirodne lijekove. To je primarno greška vas. Vi od vaših doktora nikada u životu niste dobili informacije o nutricionizmu i prirodnim lijekovima, i naravno ima jedan dio što je potpunosti bez utjecaja na vas. Vi ne možete pronaći stručnjaka koji će vam detaljno objasniti što je prehrana, koji su prirodni lijekovi. Još jednom napominjem, zdrav način života i prirodni lijekovi su vam jedina šansa da vi kontrolirate visoki krvni tlak i ostale bolesti.
nikako neće biti loš način života, loša prehrana, pretilost i gutanje abnormalne količine lijekova. Ako ste me shvatili malo prije, moji dragi gledatelji, 95% ovih lijekova koje mi pijemo za razne bolesti, a pijemo ih recimo godinama, nikada ne liječe bolest. Da liječe bolest, vi bi taj kemijski lijek pili tjedan, 2, 3, mjesec, 2, 3 i recimo ne bi imali visoki krvni tlak. Kako? Vi uvijek imate visoki krvni tlak, a skroz pijete kemijske sintetske lijekove koji se kasnije mijenjaju i najčešće sve više lijekova pijete svake godine. Da zbog čega, moji dragi gledatelji? Jer taj kemijski lijek nije napravljen da vam izliječi uzrok bolesti, nego da vam smanji simptom. Simptom vam visoki krvni tlak, vi popijete tabletu, on vam se smanji. Kada tableta prestane djelovati, on ide prema gore. I to radite skroz. Uzrok bolesti je sve gori i gori i ono što je još možda opasnije od svega, i desetljeća u sebe unosite one nus pojave svih tih kemijskih lijekova. Nijedan kemijski lijek nije prirodna supstanca koja je stvorena da u vama ne stvori niti jedan drugi problem. Što znači, pijete desetljećima lijekove i onda dobijete problema sa drugim bolestima. I evo, neki dan se dogodilo, recimo u mojoj praksi, to mi svaki dan praktično priča, došla jedna gospođa u svim najgorim bolestima što postoje, što najčešće pacijenti dolaze u moju praksu. Ja pitam kako gospođa pijete lijekove i gospođa izvuče ovakvu vrećicu, puna vrećica lijekova. I to pije, kaže, svaki dan. Po otprilike 15 do 20 lijekova svaki dan, a gospođa je krenula sa jednim kemijskim lijekom prije 10 godina. I danas pije vreću lijekova i ima 10 kroničnih bolesti. Zdrav način života, prirodni lijekovi, molim vas, o tome vodite računa. Ono što možemo reći, lijekovi za tlak obično se moraju uzimati doživotno i posebno zbog toga što ne uklanjaju uzrok hipertenzije. Kad bi osoba prestala piti tablete, tlak bi se odmah vratio. I to stvara začarani krug. Desetljećima se pije kemija, a tijelo ostaje podložnije oštećenju krvnih žila. I često to završava ozbiljnim komplikacijama poput moždanog i srčanog udara. Stoga je ključno kombinirati zdrav način života i prirodne lijekove, a što je najbitnije od svega reći, uvijek vodite računa da postoji zdrav način života, postoji zdrava prehrana i postoje prirodne lijekovi. I za Boga miloga, valjda svatko zna da je normalna tjelesna težina zdrava, je li tako? Pretilost nije dobra. Isto tako svatko zna da redovito kretanje, redovita tjelovježba, pa da makar imali 90 godina, je ključno za vaše zdravlje. Imate nekoliko postulata, njih je možda 6-7, kada njih redovito počnete prakticirati, imat ćete dug život bez bolesti i tegoba. Zdrava prehrana, redovito vježbanje, kontrola tjelesne težine, kontrola stresa i ostale stvari što najčešće teško kontroliramo i unos prirodnih lijekova. Ajmo dalje, moji dragi gledatelji. Najvažniji vitamin za regulaciju krvnog tlaka je vitamin E. Vitamin E se često zanemaruje, a on je jedan od najsnažnijih prirodnih saveznika srca i krvnih žila. Posebno je važan za žene nakon 50 godina života, jer pomaže nadoknaditi nedostatak zaštitnog djelovanja estrogena. Kako vitamin E djeluje na krvni tlak? Prije svega sprečava oštećenja krvnih žila uzrokovana slobodnim radikalima. Održava elastičnost arterija i smanjuje rizik od ateroskleroze. Poboljšava cirkulaciju i pomaže spriječiti nastajanje malih krvnih ugrušaka. Djeluje kao prirodni antioksidans koji štiti srce i krvne žile. Najbolji oblik koji trebate koristiti je D-alfa-tokoferol u emulzijskoj formi, jer D-alfa-tokoferol je prirodni oblik vitamina E i bolje se apsorbira u sintetskih verzija, a emulzijska forma omogućuje bolju probavljivost i apsorpciju, posebno kod problema sa probavnom masti. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji, postoji nešto što se naziva D-alfa-tokoferol. To mi je jedan specijalan dio vitamina E. Vitamina E imate puno tih raznih forma vitamina E. D-alfa-tokoferol je izvanredan u emulzijskoj formi. Ja vam sad ne kažem da ovo sigurno pomaže kod visokog krvnog tlaka, ali opet vam govorim, vi ne možete očekivati da imate super loš način života, unosite 10 lijekova dnevno i onda popijete vitamine E i mislite da će vaš tlak biti pod kontrolom. Normalno da neće. Međutim, on je ključan. Još jedna bitna informacija. Preporučene dnevne doze su najčešće u početnoj fazi 100 međunarodnih jedinica dnevno D-alfa-tokoferola u emulziji, uz obrok koji sadrži zdrave masti, a faza 2 je postupno povećavanje od 150 do 200 internacionalnih jedinica dnevno pod nadzorom stručnjaka. Iako nije kontraindicirano, uzimanje vitamina E mora se pratiti kod osoba koje uzimaju lijekove za razređivanje krvi, jer postoji rizik od povećanog krvarenja. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Zato vam treba stručna pomoć. Pa vam treba netko ko vam zna objasniti kakva prehrana, kakvi prirodni lijekovi vam trebaju, posebno ako uzimate kemijske sintetske lijekove.
I prije nego što počnete uzimati vitamin E, specijalno u nekakvim većim preporučenim dnevnim dozama, posavjetujte se sa vašim liječnicima, pa neka oni onda kažu u sve ove lijekove koje pijete da li smijete uzimati vitamine. A da vam još kažem, moji dragi gledatelji, koja je hrana bogata vitaminom E? Prije svega orašasti plodovi i sjemenke, kao bademi, lješnjaci, pinjoli, sjemenke suncokreta i bundeve. Jedite listato povrće poput špinata, kelja, blitve i brokule. Voće kao što su naranđe, mandarine, mango i kivi, te obavezno zdrave masti, kao što su avokado, maslinovo ulje, ekstra djevičansko te ulje pšeničnih klica. Jedite ribu i školjke kao što su losos, srdela i škampi. Kako ih uključiti u prehranu? Šaka badema, ali sjemenki suncokreta kao međuobrok. Jedite puno listnatog povrća. Mislim, postoji puno načina kako vi to možete konzumirati. Da se mi shvatite, moji dragi gledatelji, vitamin E u prehrani ili dodacima prehrani je jedan ključan vitamin zašto će vaše srce i krvne žile biti zdravo i kontrolirat ćete visokim krvnih tlaka. Moji dragi gledatelji, za kraj emisije želim počitati zapravo jedan dio iz same Biblije. Ovo će biti jako, jako interesantno i povezat ćemo ga sa današnjom emisijom. Čitam Matej 23, 8 do 12. Isus kaže, vi se pak ne dajte zvati rabi, jer je jedan vaš učitelj, a vi ste svi braća. I nikog na zemlji ne zovite svojim ocem, jer je jedan vaš otac, onaj na nebesima. Niti se dajte zvati vođe, jer je jedan vaš vođa, Krist. Najveći među vama, nek vam bude poslužitelj. A tko se uzvisi, bit će ponižen, a tko se ponizi, bit će uzvišen. Ove Isusove riječi imaju duboku poruku koja se može primijeniti na zdravlje. One nas podsjećaju da sama riječ i znanje nisu dovoljni. Prava vrijednost dolazi iz djelovanja. U kontekstu zdravlja i prevencije visokog krvnog tlaka to znači sljedeće. Znanje bez primjene ne pomaže. Možemo znati sve o vitaminima i prehrani i kretanju, ali ako ne primjenjujemo to znanje u svakodnevnom životu, tijelo neće imati koristi. Kao što se ne smijemo uzdizati iznad drugih tražeći titule i priznanje, tako se ne smijemo uzdizati nad vlastitim zdravljem, zanemarujući ono što je ispravno. Jeste shvatili, moji dragi gledatelji, kao što su se farizeji i pismoznanci u današnjem svijetu, to možete vidjeti svagdje, uzdišemo se koliko smo krasni, koliko smo lijepi, kako se lijepo oblačimo, kakve aute vozimo, koliko smo novaca potrošili. Mi se svi uzvisujemo, a trebamo se svi ponizavati. Onaj najmanji će prvi otići u kraljevstvo nebesko, da one koji se najviše uzvisuje, čak i oni koji dođu u prve redove crkve, kao što Isus kaže, zna se di će završiti. Zato budite ponizni, a i tako nemojte u potpunosti zanemariti svoje zdravlje, jer se i vi uzvisujete ako smislite da ste iznad svoga zdravlja. Znate što su prirodni lijekovi, znate što je zdrava prehrana, a opet nikada to ne prakticirate. Isus nas uči da tko se ponizi, bit će uzvišen, a u zdravlju to znači prihvatiti savjete stručnjaka, pratiti prehranu, redovito se kretati i biti discipliniran u uzimanju vitamina i prirodnih lijekova. Poniznost ovdje znači priznati da tijelo treba našu pažnju i brigu, a ne ignoriranje i samopouzdanu improvizaciju. Bog nam je dao prirodu, hranu, vitamine kao darove za očuvanje tijela, a naša je odgovornost da te darove koristimo, a to uključuje prehranu bogatu vitaminom E i antioksidansima. Redovito tjelesnu aktivnost koja podržava zdravlje srca i krvnih žila i održavanje mentalnog zdravlja, kontrole stresa i sna. Neka među vama onaj koji je najveći bude poslužitelj. Kada se brinemo za vlastito tijelo, kroz pravilnu prehranu, kretanju i suplementaciju, zapravo služimo samima sebi i svojoj obitelji i zajednici. Jer vi kad ste zdravi, moji dragi gledatelji, onda je valjda bolje i za sve vas koji su u okruženju vas, je li tako? I da budete na usluzi i drugima. I morate se truditi biti zdravi. Rekao sam, ovo je specijalno bitno za sve osobe nakon 50. godine života. I mi kontinuirano zanemarujemo ovaj duhovni aspekt našega zdravlja i mislimo da smo toliko jako pametni. Jel tako, moji dragi gledatelji? Mi smo pametni od svega, i od Boga, i od Biblije, i zato smo tu gdje jesmo, moji dragi gledatelji. Svi vi koji uistinu želite saznati kako se putem prehrane i prirodnih lijekova kontroliraju, preveniraju i liječe vaše bolesti, nazovite Mario Lab Centar iz Zagreba u Hrvatskoj na brojeve telefona +385 98 91 79 200. Ja vam evo sad 26. godinu radim sa pacijentima zapravo danas iz cijeloga svijeta i moja osobna specijalnost će biti da vam napravim poseban program prirodnog liječenja, da vam dam detaljne upute o prehrani i da vam još čak napravim
napravimo najbolje prirodne lijekove na svijetu koje dostavimo na vašu kućnu adresu. I onda uz moje upute liječite bilo koju bolest i još bolje prevenirate, tako i visoki krvni tlak. A ako ste naravno to zainteresirani, možete doći u moju praksu ili možete osigurati moje konzultacije bez dolaska u ordinaciju. Na jedan i drugi način vam mogu pomoći. Moji dragi gledatelji, hvala što me pratite me i dalje do druge emisije. Bog vas blagoslovio. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav.